Ja sam Karolina Marušić, magistra slikarstva i dolazim iz jednog malog mjesta Široki Brijeg iz Bosne i Hercegovine. Prijavila sam se sa radovima, posljedice COVID-19 i kako se vratiti u normalan život. Ja sam relativno kasno započela sa školovanjem i profesionalnom umjetnošću. U svojim 40. godinama upisala sam akademiju i sa izvrsnim uspjehom završila. Kada nešto želiš i voliš, nikad nije kasno. Ja sam dugo vremena proučavala slavensku mitologiju, njoj imala uporište u svojim slikama. Sa pandemijom korone i izolacijom započinje moj ciklus COVID-19, zatim posljedice COVID-19 i na kraju kako se vratiti u normalan život. U slikama često prikazujem svoje iskustvo i proživljene osjećaje. Oni često nisu ugodni, ali su iskreni. Na distanca 2021. izlažem jednu sliku iz ciklusa posljedice COVID-19. I jednu kako se vratiti u normalan život. Cijela ova situacija sa koronom je unijela kaos u naš život. Strašno je da se ne možete zagrliti kao nekada ni sa svojima najbližima. Svi mediji nas upozoravaju distanca od svih i svakoga. Ulice su prazne, a ljude se uvukao strah i neizvjesnost. Na drugoj slici se propitujem kako se vratiti u normalan život. Zadržati distancu i osloboditi se straha. Prijavila sam se, čitajući vaš natječaj, učinilo mi se da moja djela odgovaraju vašoj temi. To me je nagnalo da popunim prijavni obrazac i prijavim se. O mom radu i djelovanju na likovnoj sceni, ljudi se mogu više upoznati na društvenim platformama Instagramu Karma Karoli i karoli.ma. I na Facebook profilu karolina.marušić.3. Sve vas lijepo pozdravljam iz Bosne i Hercegovine. Karolina Marušić. Hvala.